Dobar dan, poštovani gledavci. dobro dobrodošli u pseudo-intelektualnu analizu vijesti. Današnja tema je gospodin Miroslav Škoro ulazi u utrku za gradonačelnika Zagreba. E, sama ta činjenica, ja mislim da je jedna od boljih i, i, i ljepših vijesti koje, nam, koje smo mogli pročitati i vidjeti zadnjih nekoliko mjeseci. E, zašto jednostavno zato što je čovjek izuzetno obrazovan što je čovjek vrlo, vrlo velikog iskustva što je uspio u glazbenim vodama u estradnim vodama što je uspio u poduzetničkim vodama odličan posao radi u, na političkoj pozornici i mislim da, će, da, da je zagreb dobio jednog ozbiljnog i, i pravog kandidata najavio je da će od jeseni zagreb imati evo, besplatne vrtiće bolje gospodarenje otpadom, da će započeti gradnju nacionalnog nogometnog stadiona, koji bi se trebao zvati po, Zlatki, po Zlatku Cici Krančak. Još je govorio da će Zagreb za njegovog mandata vratiti svoje dugove, da će, da će, da, će, da će, ostati sva, da će ostaviti sva socijalna, socijalna davanja i da će Zagreb ostati socijalni grad koji će brinuti o svim svojim građanima. meni osobno što je najzanimljivije gradnja nacionalnog nogometnog stadiona, koji bi se baš lijepo i prikladno trebao zvati po Zlatki Cici Krančaru. mislim da je to gospodin Krančar i tekako zaslužio. Um, taj projekt je od krucijalne važnosti za razvoj ovog grada. mislim da je to da je to jedan od bitnih projekta, velikih projekata, ali da bi takvih projekata trebalo biti puno još više. Znači tu je Zagreb na Savi, uh, različiti projekti, tako da mislim da, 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 da trebamo razmišljati o, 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 o energetskoj neovisnosti grada zagreba o gradnji hidroelektrana u budućnosti će trebati jako puno električne energije o tome treba voditi računa Uglavno, kažem sve, sve, pohvale, sve pohvale gospodinu škori na, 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 na svemu što radi pogotovo u političkom političkoj i političkom e, smislu, znači sad je već dosta dugo u politici. Stekao je sad već i dosta veliko iskustvo. To je e, sve bolji i bolji su mu politički nastupi, to se može vidjeti po njegovim zadnjim e, gostovanjima na televizijama raznim, gdje su sada njegovi nastupi odrišiti jasni, ima jasne ciljeve, poruke su mu jasne i mislim da je, da je puno naučio o politici i mislim da je sada sazrio da napravi jedan novi korak a to bi, to bi moglo učiniti ovu utrku za gradonačelnika zagreba izuzetno zanimljivom dakle toliko o tome mislim da smo dobili jednog um, dobrog kandidata i mislim da će ovo biti jedna, jedna zanimljiva izborna utrka e, hvala vam što ste gledali ostavite ako vam se svidjelo ostavite like, e, to će potaknuti moj rad i Hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro opet.